nisu provedeni u svih 10 kantona u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, te nisu ispunjeni uvjeti za njegovo konstituiranje. Odlučeno je sa 3,5 mjeseca zakašnjenja na sjednici CIK-a Bosne i Hercegovine. Odlučeno je i da izbor predsjednika i potpredsjednika federacije nije proveden u skladu sa izbornim zakonom, te da treba biti poništena nakon pravosnažnosti objavljenu u službenim listovima. Vlastima Zapadnohercegovačkog, Posavskog i kantona 10 iz CIK-a dat je nalog da odmah konstituiraju Skupštine i izaberu delegate u Federalni dom naroda, a rezultate toga izbora dostave u dalju proceduru. Ove odluke CIK BiH je donio prostom većinom od 4 člana na sjednici koju je predsjednica zakazala odmah po završetku sjednice na kojoj su iste te odluke odbijene. Ove odluke nisu pravnosnažne. Na njih može biti uložena žalba apelacionom odjelu suda Bosne i Hercegovine. Ja vas toga molim da sačekamo to i njihova odluka će biti konačna u ovom. Pod uslovom da oni odluče po žalbi, može se desiti da oni po žalbi nama to vrati na ponovni postupak, da odbiju žalbu, da prihvate žalbu. Protiv utvrđivanja odluke da izbori za Dom naroda nisu provedeni u svih 10 kantona, te da nije bilo uvjeta za konstituiranje Federalnog doma naroda, bio je Mile Kudić, pojašnjavajući da CIK o tome ne treba raspravljati tim prije što u ovom slučaju nema bilo kakve odluke na koju je uložena žalba. Osporavajući nadležnost CIK-a u ocjeni ustavnosti zakonodavnog organa, Kudić se usprotivio i odluci da izbor predsjednika i potpredsjednika Federacije BiH nije proveden u skladu s izbornim zakonom, te da ga po pravosnažnosti treba poništiti. Iako je o ovim odlukama imao drugačiji stav, evo njegovog komentara. Ja podržavam demokraciju, ja sam izgubljena, podržavam ono sve što je donešeno. U CIK-u su 3,5 mjeseca nakon roka zaključili i da skupštinama kantona 10, Zapadnohercegovačkom te Posavskom kantonu daju nalog da hitno zakažu sjednice te da rezultat izbora delegata za Federalni dom naroda dostave u dalju proceduru. Odluke CIK-a će na provjeru suda BiH. Samo se nadam da ćemo u vezi sa ovim postupkom i odlukama koje smo danas donijeli imati na neki način čistu situaciju krajem naredne sedmice ili početkom za neki desetak dana kad se proces ulaganja žalbi i odlučivanja apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine završi. A Ustavni sud Federacije BiH u toku poslijepodneva stigli su, kako saznajemo, zapisnici sjednica na kojim je vlast formirana. O provjeri ustavnosti, kako nam je rečeno, odlučivat će sljedeće sedmice.